ta koju je navodno crkva dobila od Boga i onda je proglašava kao temeljnu istinu, ta je istina tad nepromjenjiva i obavezna je kršćaninu za vjerovanje. Obavezna je. I onda navodi neke dogme, evo recimo dogma o trojstvu. Trojstvo osoba se smatra dogmom, nepobitnom istinom, dok je to sotonska neistina, jer nema trojstva osoba, jer Bog nije osoba nego duh, a njegovo djelovanje ili zračenje prema onima koji su, hvala tebi Isuse, primili vjeru po činu spasenja, koji su uzvjerovali, isto nije osoba nego njegovo djelovanje i prisustvo u njima, i jedina osoba Isus Krist. A cijelo kršćanstvo osim Jehovinih svjedoka je prihvatilo tu lažnu doktrinu o trojstvu osoba i u to se ne sumnja. To je jako štetna doktrina, jer oni koji su obmanuti tom doktrinom ne mogu ispuniti prvu zapovjed Božju, ne mogu jednome Bogu, hvala ti Isuse, dati cijelo srce, um, tijelo i dušu, što sami znaju. I takve dogmatske, hvala ti Isuse, istine čine temelje kršćanskih crkava, dok su u stvari sve neistinite na svjetlu čiste istine. I ako razumijete princip, vidjet ćete kako je Sotona vezao crkvu sa svima očitim rezultatom da nema visokog duhovnog uzrasta među ljudima. To je sve jedva srednja žalost, to je čak ispod srednje žalost, to je samo žalost. Općenito čak nije ni srednja žalost, nego samo žalost. To je stanje u narodu. Zašto? Pa ne, nema istine koja oslobađa, koja posvećuje i koja vodi k cilju. Po Ivan 8.31 i 32, 17 stihovi, 17 i 19, i Ivanu 14.6.